prijedlog za ocjenu ustavnosti triju zakona sa Ustavom. Riječ je o Zakonu o lokalnim porezima, Zakonu o ugostiteljskoj djelatnosti i Zakonu o upravljanju i održavanju zgrada. Prema njihovim riječima diskriminira se jednu skupinu iznajmljivača. Vlada pak odgovara da pokušava uvesti red na dobrobit lokalne zajednice i turizma. Željka se 2,5 godine bavi kratkoročnim iznajmljivanjem 2 apartmana u centru Zagreba. 3 nova zakona kojima je cilj postići priuštivo stanovanje mogla bi joj oštetiti posao. Kupovali smo i te stanove, ulagali smo u to da jednog dana i djeca budu sigurna u našoj zemlji. U stvari mi smo nositelji hrvatskog turizma. 60% hrvatskog turizma su mali iznajmljivači. Sada ima obvezu dobivanja suglasnosti 60% suvlasnika za kratkoročni najam u zgradi. Zakon o upravljanju zgradama gdje će meni neke osobe, moji susjedi s kojima možda nisam dobra ili sam dobra, ali se dignuo na lijevu nogu, odlučivati o tome šta ću ja sa svojim vlasništvom. Za iznajmljivača su sporniji i dijelovi zakona o lokalnim porezima, kao i o ugostiteljskoj djelatnosti. Odredbe iz kojih proizlazi najveće nezadovoljstvo jesu porez na nekretnine koji prema udruzi Spasimo male obiteljske iznajmljivače nepravedno zahvaća samo stanove za kratkoročni najam i nije utemeljen na stvarnoj gospodarskoj snazi vlasnika. Zatim već spomenuta obveza dobivanja suglasnosti 60% suvlasnika za kratkoročni najam u zgradi, odnosno na neki način zadiranje u vlasnička prava. I posljednje, uvjet prebivališta za status domaćina, kojim se iznajmljivače bez prebivališta u istoj županiji ili zgradi isključuje iz tog statusa. Zbog tih, ali i niza drugih odredbi, udruga Spasimo male obiteljske iznajmljivače danas je podnijela Ustavnom sudu zahtjeve za ocjenu ustavnosti tih triju zakona. Sva ta 3 zakona su pod krinkom priuštivog stanovanja promijenila pravila na nepošten način igre prema malim obiteljskim iznajmljivačima. Pod posebnim udarom su oni vlasnici apartmana u stambenim zgradama, a oni uopće nisu bitni za stambeni fond Hrvatske. Da ilustriramo taj podatak, apartmani u zgradama čine manje od 1% od 2.300.000 stanova u Hrvatskoj, tako da oni nikako ne mogu biti krivac niti rješenje problema priuštivog stanovanja. U Hrvatskoj se kažu 125.000 ljudi bavi iznajmljivanjem svojih apartmana i kuća, a ove bi zakonske odredbe mogle imati ozbiljne posljedice za pojedine dijelove Hrvatske. Nama je izuzetno bitno to kakve posljedice će na lokalnu zajednicu izazvati primjena svih ovih zakona, a ono što mi sad vidimo i što dobijamo povratne informacije sa terena od naših članova je da se ljudi jako loše osjećaju zbog ovoga, da se boje da će se djeca odseliti sa otoka. Prvenstveno su otoci ovdje ugroženi, moram to naglasiti, i mala mjesta. Resorno ministarstvo pak tvrde i zakoni su doneseni upravo za dobrobit lokalne zajednice, a inicijativu smatraju neopravdanom. Upozoravaju da je Hrvatska rekorder po udjelu privatnog smještaja u ukupnom kapacitetu. Cilj svih izmjena nije nikome ništa zabraniti ili onemogućiti, već stvoriti održivu strukturu smještaja od koje će svi imati koristi, vodeći računa o zadovoljstvu i kvaliteti života lokalnog stanovništva, što je jedan od osnovnih stupova održivosti u turizmu. Upravo zato jasan je stav da se usluge kratkoročnog najma u više stambenim zgradama ne mogu pružati bez prethodne suglasnosti suvlasnika. Ustavni sud sada će morati donijeti odluku o ustavnosti, a udruga iznajmljivača kaže spremni su poduzeti i daljnje korake, pa je mogući i prosvjed iznajmljivača. Lana Horvat, N1 Zagreb.